Premještanje ambulante u vlastite prostorije je odluka menadžmenta Doma zdravlja u Bihaću. Mještani mjesne zajednice Uzimice 2 nisu zadovoljni sa ovom idejom. Ovdje imamo zgradu blok 11 gdje su invalidi, slijepi, ljudi osakaćeni u ratu. Ovdje imamo puno gospođa i muškog i ženskog koji su oboljeli od karcinoma. Iz savjeta tvrde da ih niko nije obavijestio o ovom premještanju, te da je prostor od 130 kvadrata sasvim dovoljan za pružanje usluga i nesmetan rad, a da zakupnina od 500 maraka nije prevelik iznos. Međutim, našli su razlog da je ambulanta ima vlagu. Bez obavještenja ni savjeta mjesne zajednice ni vlasnika. Loši uvjeti za rad te za pružanje liječničke usluge samo su neki od razloga zbog kojih se premješta ova ambulanta, ističe direktorica Bihaćkog doma zdravlja. Neuvjetnost prostora u kojem se nalazi ambulanta Uzimice 2, odnosno tim broj 9 koji pruža zdravstvene usluge našim korisnicima koji su locirani na Uzimicama 2. Također tvrde da nije logično izdvajati novac privatnom licu za zakup prostorije, dok druge prostorije koje su uslovne za rad, a pritom su u vlasništvu doma zdravlja, zjape prazne. Ambulanta koja je apsolutno uvjetna, građena po svim standardima i normativima koje propisuje pravilnik o dimenzijama, osvjetljenju, zračenju jedne ambulante, bilo za prijem pacijenata, odnosno ordinacije, ili ambulante za intervencije pa i kartoteke. I pored nezadovoljstva mještana Uzimica 2, ambulanta će biti preseljena u nove prostorije već u ponedjeljak.